50-ak natjecatelja odmjerilo je snage u powerliftingu u gradskoj sportskoj dvorani. Natjecali su se u 3 discipline, potisak s prsa, čučanj i mrtvo dizanje, a održano je i odvojeno natjecanje u potisku s prsa. Boje Turopolja branili su Josip Kos i Marko Huzjak. Bilo je poprilično uzbudljivo, zanimljivo, malo sam imao tremu, pogotovo kod trećeg dizanja, tu sam se zeznuo, dao sam maksimum sve od sebe i malo sam prerano na stalak stavio utege i eto, nije mi se priznalo, ali sam digao ovu svoju kilažu. Nakon čučnja išao je potisak s prsa, pa Josipova najdraža vježba mrtvo dizanje. Moja najomiljenija vježba je deadlift, zato jer po meni najkompleksnija vježba, dosta je teška za tehnički izvoditi, nije baš tako jednostavno pri velikim težinama, tako da je najbolje dozirati težine malo po malo, do svojeg, ajmo reći, nekog maksimuma i ako ide još probiti taj maksimum, ako ne, onda je najbolje ostati pri toj težini. Jel? Koliko se dugo bavite powerliftingom? Pa sad već 3 godine, ali baš zadnjih godinu dana baš nije u kontinuitetu, ali 2 godine je bilo. Powerlifting nije samo sport za muškarce. U ženskoj konkurenciji nastupile su 3 natjecateljice. Koliko se dugo bavite ovim sportom? Pa bit će godina, otprilike 1,5 godine. Prije toga jeste se bavili nekim sportom? Jesam plivanjem i što sam odbojku trenirala u školi, tako da upoznata sam s natjecanjima i tako to, ali... A ako powerlifting, djevojke, kako to ide jedno s drugim? Nikako, ali eto, ja uvijek različito, tako da i ovaj put, ali evo, odličan ispušni ventil i preporučam curama da se ne boje i da se uključe. Natjecanje su organizirali Fortis Gym i Hrvatski powerlifting savez. Ovo je drugo izdanje najjačeg Turopoljca. Radimo sad u novom savezu iz Hrvatskog powerlifting organizacije. Kao što vidite sad ima 50-ak natjecatelja ove godine, nešto malo manje nego prošle, zbog malo lošeg datuma, ali eto, bit će sve opet dobro. Iduće godine Velika Gorica bi mogla ugostiti Europsko prvenstvo u powerliftingu. Postoji mogućnost da, ovo je ogledno natjecanje za to. Znači se tek u 12. mjesecu da li će biti, ali postoji velika mogućnost da bude za Europsko prvenstvo. Nadamo se da ćemo se kvalificirati za to. Ovaj sport sve je popularniji u Hrvatskoj i svijetu, a mogao bi se naći kao disciplina na Olimpijskim igrama 2024. godine. Powerlifting je osnova svih sportova, sadrži 3 osnovne vježbe prisutne u svim sportskim pripremama, zato je popularan među ljubiteljima sporta.